emisiji 5x5 pogledajte. Obnova na području Petrinje. Novska je jedno od najvećih gradilišta u Sisačko-moslavačkoj županiji. Novosti na području općine Lekenik. Obnova na području Petrinje i dalje je jedna od gorućih tema. U proces obnove uključene su sve razine državne vlasti, a gradonačelnica Petrinje Magdalena Komes zadovoljna je suradnjom. Činimo sve kako bi što manje ljudi i institucija u kontejnerima dočekalo još jednu zimu, rekla je između ostalog za Mrežu TV. Obnova u vašem gradu je u punom jeku. Jedan od najnovijih projekata upravo je potpisan. Možete li nam reći više o čemu se radi? Tako je, danas smo potpisali ugovor vrijedan čak 94 milijuna kuna sa tvrtkom Štrabag, a radi se o projektiranju i obnovi zgrade Pučkog otvorenog učilišta Hrvatski dom Petrinja. Dakle, zgrade u kojoj je središte ne samo obrazovnih djelatnosti, nego i kulture i brojnih drugih manifestacija, i veselimo se što će, evo, na ulazu u sami grad, što ćemo dobiti jedno novo veliko gradilište, zapravo najveća zgrada koja je u nadležnosti grada Petrinje kada govorimo u kontekstu obnove, preko 5000 kvadrata, i vjerujemo da ćemo pronaći i nekakve nove namjene za tu zgradu, budući da gradska knjižnica koja je do potresa bila tamo imat će nove prostore u zgradi nekadašnje prve osnovne škole. Mi smo sa Ministarstvom kulture i Središnjim državnim uredom kao grad Petrinja preuzeli ugovorom sa Ministarstvom i Središnjim državnim uredom preuzeli obnovu, odnosno projektiranje i radove na jezgri Petrinje, dakle onim područjem pod zaštitom. Evo, dobivamo prve glavne projekte, predaju se i uskoro možemo očekivati zapravo i same radove. To jest jedan kompleksni zahvat, odnosno projekt, međutim govorimo o nacionalnom blagu i vjerujem da će jednog dana kada obnovimo tu jezgru ipak vrijediti svega onoga što smo svi skupa prošli u tom procesu. Niz važnih institucija obnavlja i Sisačko-moslavačka županija. Kako to ide? Jeste li zadovoljni suradnjom? Jesam, zadovoljna sam. Dakle, govorimo cijelo vrijeme o suradnji i lokalne i županijske i državne vlasti. Bez toga jednostavno ti procesi zahtjevni ne bi bili mogući. Evo, župan je zaista u suradnji s nama i s državom smjestio sve najvažnije institucije u čvrste objekte. Jedino je ostala palijativna skrb i produženi boravak u kontejnerskom naselju, ali zaista lijepo uređenom, i nadam se da je ipak ne može biti u kontejneru adekvatno smještaj, ali evo, s obzirom na mogućnosti koje imamo, budući da smo zaista ostali bez velikog broja prostora u Petrinji, da će tamo naći nekakav privremeni smještaj svi naši stari i nemoćni, a u tijeku je obnova zapravo plućne bolnice u Petrinji i nadam se da će biti u roku završeno, kao i druge institucije i škole i učiteljska akademija, da će se obnoviti i da će se svi oni korisnici tih zgrada vratiti na svoje mjesto. Nažalost, dio građana još jednu će zimu dočekati u kontejnerima. Može li im se ponuditi neko bolje, možda privremeno rješenje? Pa evo, upravo je raspisan poziv za iskaz interesa svih vlasnika kuća, stanova koji imaju, dakle, kao drugu nekretninu slobodnu na raspolaganju, kako bismo u te prostore smjestili ljude koji su stradalnike, koji su smješteni privremeno u kontejnere. Evo, vjerujem da takvih stanova ipak još uvijek ima, jer znamo da, svjesni smo da kontejneri definitivno nisu adekvatan smještaj, naročito i kada oni prokišnjavaju, i evo, da ne govorimo o kapacitetima koji su, i vjerujem da ćemo ih ipak uspjeti premjestiti u čvrste objekte prije nego što nastupe ove zime. Paralelno, naime, radite i na obnovi prometnice na vašem području. Kakva je tamo situacija? Evo, što se tiče prometnica, na području grada Petrinje imamo i državnih i županijskih i gradskih. Svi segmenti su prijavljeni u Fond solidarnosti. Gradu Petrinji je odobren iznos od čak 90 milijuna kuna za sanaciju prometnica. Sklopljen je ugovor sa tvrtkom Štrabag i radovi su već u punom jeku. Zapravo je završeno oko
30% sveukupnih radova i vjerujem da će uspjeti odraditi u onom zadanom roku koji je zapravo i rok Fonda solidarnosti. I mislim da je oko 60 prometnica minimalno zagarantirano u tim radovima, odnosno 60 ulica, i vjerujem da će brojni Petrinjci biti sretni i zadovoljni nakon završetka ovih radova. Znam da je nezahvalno pitanje, ali kada možemo očekivati tu neku novu sliku Petrinje? Da, zaista jest teško govoriti o nekim rokovima. Nama je cilj što prije krenuti u radove, a evo, govorili smo dakle od početka, i sama sam i u kampanji i kada sam preuzela mjesto gradonačelnice u Petrinji, rekla sam da će biti teško, da neće biti jednostavno, ali da ćemo obnoviti Petrinju, no to neće biti preko noći, sigurno će Petrinja biti veliko gradilište i obnova i revitalizacija će trajati godinama, ali bitno da se nekakvi rezultati vide već nakon, evo, vjerujem da će već nakon 2 godine mandata biti vidljivi pomaci. Novska već neko vrijeme slovi kao jedno od najvećih gradilišta na području Sisačko-moslavačke županije. Zašto je to tako, točnije, koje sve projekte ili većinu njih Novska realizirala u proteklih godinu dana, doznali smo od gradonačelnice Novske, Marije Kušmiš. Lukovo je prilika prisjetiti se da je Novska i dalje ponosno nosi titulu jednog od najvećih gradilišta u Sisačko-moslavačkoj županiji. Uz podršku grada i županije, srednja škola otvorila je učenički dom, osigurala smještaj za 50 srednjoškolaca iz cijele Hrvatske kojima je zbog gaminga Novska postala dom. A dom je bila i za 40-ak djece koji su tijekom ljetnog kampa boravili ovdje u Novskoj. Da mladi u Novskoj znaju kamo usmjeriti sredstva Europske unije, dokazuje i najmoderniji glazbeni studio u inkubatoru društvenih inovacija. Potkrovlje Doma hrvatskih branitelja uređuju i opremaju u STEM laboratoriji. Gradska knjižnica i čitaonica ponosni je vlasnik faksimila Mislava Kneza Novaka. Misala, pardon. A nedavno je svoj knjižni fond povećala i donacijom vrijedne zbirke Đure Vidmarovića. Izviđački odred Zelena patrola i ovoga je ljeta bila domaćin 200-tinjak mladih iz cijeloga svijeta. No sada, umjesto oronule stare škole, dočekalo ih je novo uređen prostor kulturnog centra za mlade. U dječjem vrtiću Radost, uređenjem i opremanjem nove kuhinje, povećali smo sigurnost, ali i olakšali pripremu hrane za naše vrtićance, uredili dvorišta i nabavili nove sprave za igranje u Striboru i Pastoralnom. U suradnji s Centrom za socijalnu skrb, Gradskim društvom Crvenog križa, Centrom za pružanje usluga u zajednici Lipik i Domom za starije Sisak, širimo mrežu socijalnih usluga na području grada. Osigurali smo podršku i pomoć djeci bez odgovarajuće roditeljske skrbi. Stručnu podršku sugrađanima dali smo i pružajući, dakle, nove usluge pomoći u kući, a to ćemo nastaviti činiti i dalje. Pomoć pružamo i onima koji se bore s ovisnošću, a danas je krenuo s radom i dnevni centar za starije. Adalbert Knop stariji zasigurno bi se ponosio da vidi Knop kako danas izgleda. S nestrpljenjem očekujemo završetak njegova uređenja i opremanje. Javna vatrogasna postrojba dobila je novu prikolicu s opremom. Produžen je ugovor za autocisternu za još 4 godine. A ovih dana stiže i oprema za sva vatrogasna društva u vrijednosti gotovo 3 milijuna kuna osiguranih iz Fonda solidarnosti. Završeni su radovi na sanaciji još jedne etape odlagališta Kurjakana. Uređeno je novo reciklažno dvorište za građevinski otpad, a Novakom se dodatno opremio drobilicom i novim komunalnim vozilima. Radovi na aglomeraciji Novska u završnoj su fazi. Projektna dokumentacija za aglomeraciju Rajić-Borovac spremna je za prijavu na natječaj, a u tijeku je izgradnja pročistača otpadnih voda u Bročicama. Uz podršku Sisačko-moslavačke županije i ŽUC-a, Park prirode Lonjsko polje dobio je novi ulaz, a Stara Subotska, Sigetac i Plesmo proširene i obnovljene prometnice. U Brestači je izgrađena nova mrtvačnica, a za izgradnju mrtvačnice u Starom Grabovcu osigurali smo sredstva iz mjera ruralnog razvoja.
Novska je grad s najvećim porastom obrtnika i start-upova na području Sisačko-moslavačke županije. Naši poduzetnici šire se, proširuju svoje poslovanje i zapošljavaju ljude. Početkom godine poduzetnička zona Zapad je popunjena, a zona Novska bogatija je za 4 nova stanara. Arheološkim istraživanjima pronašli smo hrvatsku glagoljicu, otkrili da Novska i nije tako stara kako smo mislili. Zato nastavljamo dalje s istraživanjima, ne bi li otkrili još koju zanimljivost o svome gradu. No ništa od navedenog ne bi mogli realizirati da nemamo ljude koji su na svim ovim projektima radili. Da u svim ovim projektima nemamo podršku županije i Vlade Republike Hrvatske. O novinama na području općine Lekenik razgovarali smo s načelnikom Ivicom Perovićem. Svakako, najveće je netom pristigla obavijest iz Ministarstva znanosti i obrazovanja kako je prihvaćen projekt izgradnje novog vrtića u Lekeniku kroz nacionalni plan oporavka i otpornosti. Novina ima i za studente i srednjoškolce. Ova općina naime sufinancira prijevoz studentima sa svog područja, a u tijeku je i natječaj za potpore srednjoškolcima i studentima. Pa evo, lijepi pozdrav. Zaista prošli tjedan dosta lijepih vijesti za općinu Lekenik, naravno i za sve njezine stanovnike. Evo, prva obavijest je došla iz Ministarstva prosvjete i obrazovanja, gdje je općina Lekenik na nacionalni program oporavka i otpornosti kandidirala izgradnju vrtića. Prošli tjedan je došla obavijest da će se općini Lekenik odobriti 12,6 milijuna kuna bespovratnih sredstava za izgradnju novog dječjeg vrtića na već poznatoj lokaciji bivše veterinarske stanice u Lekeniku. Planirani kapacitet je 9 odgojnih skupina i 140 djece u novom vrtiću. Evo, da li će to biti dovoljno sredstava, naravno vidjet ćemo nakon svih postupaka koji budu, što se tiče naravno postupaka javne nabave, ali evo ono što imamo informaciju da i centralna država, osim ovih sredstava iz EU, planira naravno pomoći jedinicama lokalne samouprave, što naravno i mi očekujemo. Evo, još isto tako jedna vijest je došla vezano u sredstva Fonda solidarnosti, gdje je općini Lekenik odobren maksimalan iznos u iznosu od 3,5 milijuna kuna bespovratnih sredstava za sanaciju šteta od potresa, gdje smo dobili tu odluku za sanaciju 5 prometnica. Jedna prometnica je u Lekeniku, to je Brestovska ulica, druga je Marovska ulica u samu poslovnu zonu. Treća prometnica je u Žažini uz crkvu koja je stradala u potresu, Ciglarska ulica. I četvrta i peta ulica nalaze se u Starom Brodu, samu rijeku Kupu, i Grišće i Žišće. Evo, rokovi su 36. iduće godine i uvjereni smo da ćemo taj rok uspjeti odraditi što se tiče tog dijela. Prije toga smo iz Fonda solidarnosti preko Ministarstva graditeljstva dobili odobrenje u iznosu od 1,6 milijuna kuna za sanaciju klizišta na županijskoj cesti u naselju Orleković. Evo, tu već radimo što se tiče tog dijela i isto tako očekujemo početak radova tijekom iduće godine na sanaciji tog klizišta. Što se tiče ostalih informacija, općina Lekenik je raspisala natječaj za dodjelu jednokratnih potpora darovitim učenicima i studentima. Natječaj je u tijeku, sve informacije se nalaze na web stranici općine Lekenik, isto tako i na Facebook stranici, pa evo, pozivam sve darovite učenike i studente da pogledaju taj natječaj i detalje natječaja i jave se na taj natječaj. I ono što je trenutno još aktualno, to je natječaj za subvenciju prijevoza studenata, gdje će općina Lekenik sufinancirati 25% iznosa mjesečne karte za prijevoz studenata do njihovih fakulteta. Pa što se tiče obnove vezano uz državu, mi možemo reći da imamo najviše objekata koji se trenutno privode kraju. Koliko imaju informaciju, dva objekta su već, odnosno dvije obiteljske kuće su praktički gotove, mislim da se čeka još opremanje. Treća kuća je pri kraju samog izvođenja radova
I evo, imam informacije od ljudi da dosta ih se evo poziva na potpisivanje ugovora u Centar za obnovu Banovine. Da smo zadovoljni tempom, naravno ljudi koji žive u kontejnerima nisu, da je lako ide još jedna zima, nije lako, ali naravno evo očekujemo da će se i taj postupak ubrzati i da će evo ljudi kao i ovi koji su evo pri kraju objekti, da će iduće godine biti u svojim objektima. Naravno, najteže će biti svima onima koji će i ovu zimu provesti u kontejnerima. Pa evo, ja želim zahvaliti županu Celjaku na inicijativi koju je imao prema Vladi Republike Hrvatske i što je prepoznao i taj problem oštećenih vatrogasnih domova. I koliko imam informaciju, znači 40 milijuna kuna će se podijeliti temeljem javnog poziva, odnosno javnog natječaja. Općina Lekenik ima dva objekta koja su stradala, odnosno dva vatrogasna društva i njihovi objekti, to je DVD Letovanić i DVD Žežina. Oni će se javiti na taj natječaj jer su njihovi domovi stradali u potresu koji je evo zadesio naše područje. Pa evo, ove godine su Hrvatske vode zaista napravile veliki napor i prošle godine napor oko sanacije ceste 100. brigade u naselju Letovanić, gdje je cesta jednostavno nestala u samu rijeku Kupu. To klizište su Hrvatske vode sanirale prošle godine. Ove godine su sanirali klizište u naselju Žežina, takozvanom vikend naselju. Evo, da to nije bilo sanirano tijekom ljetnih mjeseci, vjerojatno bi bilo problema tamo i nekoliko kuća bi vjerojatno otklizilo u samu rijeku Kupu jer je vodostaj bio iznimno velik, evo čestitke i na tome. Radili su na sanaciji potresom stradalog nasipa u Letovaniću u sam ribnjak i to je evo pri kraju, nastavit će se još dodatno radovi nekih 400 metara sanacije, naravno kad to vrijeme dozvoli samog tog nasipa. Ono što evo u budućnosti očekujemo je izgradnja objekata u samu rijeku Kupu, odnosno nasipa i drugih objekata kako bi se naravno zaštitili svi objekti koji su ugroženi od poplave. Što se tiče poslovne zone, evo možemo reći da su aktivnosti napredovale, evo nekoliko objekata je trenutno pri završetku, nekoliko je izgradnji, izdano je preko 20 i nešto građevinskih dozvola. Očekujemo nastavak izgradnje objekata evo i u ovom razdoblju koliko to dozvoli tijekom zime, naravno i na proljeće bit će tamo još iduće godine nekih 10 objekata i ja očekujem preko 200 i nešto zaposlenih ljudi, što će evo biti veliki napredak za općinu Lekenik. Isto tako evo u zadnje vrijeme čujete informacije vezane u izgradnju peradarskih farmi i ostalih objekata. Evo tu smo u intenzivnim kontaktima sa investitorima iz Ukrajine. Moram reći da većinu poslova će morati odraditi centralna država jer se radi o objektima koji su u vlasništvu, odnosno zemljištima koji su u vlasništvu Republike Hrvatske. Tako da će evo i te investicije doprinijeti razvoju općine Lekenik.